Draga djeca, dobar dan. Dobrodošli u Vrijeme za priču Gradske knjižnice čitaonice Đakovo. Prošli puta čitali smo priču o Petru Zecimiru, a danas ćemo čitati priču o Zeki Benjaminu iste autorice Beatrix Potter. Jednog je jutra Zečić sjedio na uzvisini. Načulio je uši i osluškivao konjski kas. Putem se približavao jednopreg. Vozio ga je gospodin Gregorec, a kraj njega je sjedila gospođa Gregorec u svom najboljem šeširu. Čim su prošli, mali Benjamin sklizne po travi na put i, hop, skok, preskok, krene k rođacima koji su živjeli u šumi iza vrta gospodina Gregorca. Ta je šuma bila puna zečjih brloga, a u najurednijem pjeskovitu brlogu živjela je Benjaminova teta Zečica i njegovi rođaci, Flopsi, Mopsi, Repkica i Petar Zecimir. Zečica je bila udovica. Za život je zarađivala pletenjem rukavica i mufića od zečje vune. Jednom sam u bazaru kupila takve. Također je prodavala bilje te čaj od ružmarina i zečji duhan, koji mi zovemo lavandom. Mali se Benjamin nije osobito želio sresti sa svojom tetom. Došao je sa stražnje strane iza jelova stabla i zamalo ljosnuo preko svog bratića Petra. Petar je sjedio posve sam. Izgledao je jadno, a bio je odjeven u crven pamučni rubac. Petre, prošapče Benjamin, gdje ti je odjeća? Petar odgovori, na strašilu u vrtu gospodina Gregorca. I opiše kako ga je ganjao po vrtu i kako je izgubio kaputić i cipele. Mali Benjamin sjedne pokraj bratića i uvjeri ga da se gospodin Gregorec odvezao jednopregom, a s njim i gospođa Gregorec. I to sigurno na čitav dan, jer je ona na glavi imala svoj najbolji šešir. Petar reče da se nada da će pasti kiša. U tom se trenu iz zečijeg brloga začuje. Repkice! Repkice, donesi još kamilice. Petar reče da će mu možda biti malo bolje ako prošeta. Krenu držeći se za ruke pa se popnu na ravan vrh zida na kraju šume. Odatle pogledaju u vrt gospodina Gregorca. Petrov kaputić i cipele mogli su jasno vidjeti na strašilu. Na vrhu je bila stara kapa gospodina Gregorca. Mali Benjamin reče, odjeća se uništava kada se provlači ispod vrata. Najbolje je spustiti se u vrt po kruškovu stablu. Petar je pao na glavce, ali nije bilo posljedica jer je pao na meku, svježe pograbljanu gredicu. Na njoj je bila posijana salata. Po cijeloj su gredici ostavili puno čudnih malih otisaka nogu, osobito mali Benjamin koji je imao drvene cokule. Mali Benjamin reče da najprije moraju uzeti Petrovu odjeću sa strašila kako bi rubac mogli upotrijebiti za druge stvari. Tada predloži da u rubac stave luka i odnesu to kao darak njegovoj teti. Nije baš izgledalo kao da Petar uživa. Stalno je čuo nekakve zvukove. Benjamin se pak osjećao savršeno lagodno i uživao je u mladim listovima salate. Rekao je kako obično ovamo dolazi sa svojim ocem po salatu za nedjeljni objed. Njegov se otac također zvao Benjamin. Salata je nedvojbeno bila vrlo ukusna. Petar ništa nije jeo. Rekao je da bi volio poći kući. U tomu času iz rupca ispadne pola lukova. Mali Benjamin reče da se ne mogu vratiti preko kruške natovareni povrćem. Hrabro ih povede prema drugom kraju vrta. Hodali su po daskama ispod suncem obasjana zida u crvene opeke. Miševi su sjedili na pragu, krckajući trešnjine koštice i žmirnuli su prema Petru i Benjaminu. Odjednom Petar ponovno ispusti rubac. Luk se otkotrlja među cvjetnjake, staklenike i kante. Petar začuje buku strašniju no ikad, pa razgorači oči. Bio je korak ili dva ispred bratića, no odjednom stane. A evo što zečići ugledaše iza ugla. Mali Benjamin pogleda,
pa tada za pola minute, manje od istoga trena, sakrije sebe i Petra i luk ispod velike košare. Mačka ustane i protegne se, pa priđe i počne njuškati košaru. Možda je voljela miris luka. Kako bilo da bilo, sjedne na vrh košare. Sjedila je tako 5 sati. Ne mogu vam nacrtati Petra i Benjamina ispod košare, jer je bilo jako mračno i jer je miris luka bio strašan. Benjamin i Petar su se od njega rasplakali. Sunce je prešlo preko šume i već je bilo kasno poslije podne, ali mačka je još uvijek sjedila na košari. Odjednom se začuje štraf štraf i komadići žbuke padnu sa zida. Mačka pogleda gore i ugleda zeca Benjamina starijeg kako se šepiri na zidu gornje terase. Pušio je lulu zečijeg duhana, a u ruci držao šibu. Tražio je svog sina. Zec Benjamin stariji je imao vrlo loše mišljenje o mačkama. Odjednom skoči sa zida, zgrabi mačku i odbaci ju s košare ravno u staklenik, iščupavši joj pritom punu šaku dlake. Mačka se toliko zapanjila da ga nije stigla ni ogrepsti. Kad je zec Benjamin bacio mačku u staklenik, zaključao je vrata. Tada se vrati do košare i za uho izvuče svog sina pa ga istuče šibom. Potom izvuče svog nećaka Petra. Na kraju izvuče rubac s lukom i odmaršira iz vrta. Kad se otprilike pola sata nakon toga vratio gospodin Gregorec, primijetio je nekoliko stvari koje su ga zbunile. Izgledalo je kao da je netko po cijelom vrtu hodao u drvenim cokulama, samo što su tragovi bili smiješno maleni. Također, nije uspio shvatiti kako se mačka uspjela zatvoriti u staklenik, zaključavši vrata izvana. Kad je Petar stigao u kući, majka mu je oprostila jer je bila sretna što je našao kaputić i cipele. Repkica i Petar presavili su rubac, pa je zečica na njega nanizala luk i objesila ga u kuhinski strop s kiticama bilja i zečijeg duhana. Čiča miča, gotova je priča. Nadam se da vam se svidjela ova priča i da ste uživali u pustolovinama Zeke Benjamina i Petra Zecimira. Puno vas pozdravljaju vaši knjižničari iz Gradske knjižnice i čitaonice Đakovo, a vidimo se ponovno u srijedu.